Pozdrav svima. Evo me nakon poduže stanke, vraćam se opet. Kako mi je sezona i dosta sam, ajmo reći, zauzeta s tim, apartmani, gosti i to sve, tako da nisam baš imala puno vremena za proizvodnju sapuna. Pa evo, dolazi vrijeme kad ću imati više vremena. Ovaj jesenski, zimski dio, to je najbolji dio za mene kad se mogu posvetiti tom. Danas ću raditi sapun sa kozim mlijekom. Tu ću pozdraviti svoju seku Lilju koja mi je dala, znači, kozje mlijeko, i imala sam nekoliko upita već da li sam radila te sapune. Pa došlo je vrijeme, eto, kada ću napraviti i taj sapun. Ono što bih još htjela naglasiti, znači, da kozje mlijeko je fantastično za kožu. Koža od s kozim mlijekom je dosta mekana, puna je vitamina E, prava trendseterica u povijesti je bila Kleopatra koja se kupala u kozje mlijeku, to svi znate. Danas ću raditi, znači, sapun bez palminog ulja, bit će samo maslinovo ulje, kokosovo ulje, što ću stavljati. Napravit ću, znači, dva dijela, jedan će biti bez mirisa, a u drugi ću staviti, znači, miris, neki voćni miris koji odlučim. Eto, toliko za sada, pa krenimo. Thank you.
Pozdrav, evo me u meni najdražem dijelu kada vadim sapune iz kalupa. Ono što sam htjela napomenuti, znači ako radite u većem postotku maslinovo ulje u odnosu na ostala ulja, znajte da vam se sapuni trebaju sušiti najmanje 2 do 3 dana. Zašto? Jer je maslinovo ulje vrlo, pogledajte, mekano kad se radi u većem postotku. Ovako izgleda. Srčeko, ispod je lavanda, cvjetovi lavande. Eto, htjela sam vam pokazati kako to izgleda i sada ću vam od ovog, već sam jednog izvadila. Dosta je mekano, tako da mislim da ću još pustiti da se suši jedan dan. Ali, da. Ne, ovo neću vaditi. Ovo ne vadim, vadit ću vam ovo tu jer bolje izlazi. Da. Izba će ga mi isprobati ovaj sapun. Evo ga. Eto ga. Pokazala sam vam. Ove ću još posušiti još jedan dan. Srčaka ću izvaditi van. I to je to. Do sljedećeg videa. Lijep pozdrav. Bok!